našli su se neobični vojnici. Jedni s Kotskog grada dolaze, a drugi s Kvadrat grada silaze. Ljudi moji, ne bi bilo ovog strašnog rata da nije bilo Kocke i Kvadrata. Kocka svoje tijelo ne da, dok ju Kvadrat ružno gleda. Moje tijelo, to je dika, sa svih strana 6 jednakih lika. Hej, stara moja, bez mog odjela ne bi bilo tvog odjela. Ako Kvadrat želiš biti, moraš puno smršaviti. Čuj ti, mali pametni, ako Kocka želiš biti, bridove moraš imati. Ja sam glavno u igri, čovječe, ne ljuti se, daj molim te na zemlju spusti. Kocko, draga, ako želiš tu igru igrati, prvo mene moraš postaviti. Vidi borbe ljute, sad svi odjednom šute. Oboje su shvatili da su se bez veze mlatili. Jedno drugom ruku pruže i u matematici se i dalje druže. Hej!